Radnici INA u prosvjedu pred upravom tvrtke. Uprava odlazi! Uprava odlazi! Ljuti su na upravu koja osniva novu kompaniju gdje planira zaposliti radnike s benzinskih postaja. No ne i svih 2.500 ljudi. Za njih 187 ne bi bilo mjesta. Radnici se boje da je to početak njihovog kraja. Zbog toga što još uvijek nije potpisan kolektivni ugovor, zbog toga što poslodavac želi da nam uzme naša radnička prava, zbog toga što bi sutra sa tim novim kolektivnim ugovorom mogli ostati doslovce na ulici. Pa su s ulice upravi na njihove prijedloge rekli ne. Plaće nam žele smanjiti za 40%. Nemamo ni za osnove za život. Izdaja! Transparentima izdali ste nas i mi smo vaše blago, a ne vaše ovce. Radnici su glasno prosvjedovali ispod prozora uprave. Jasno su poručili da se protive izdvajanju radnika benzinskih postaja iz INA-e. Iz uprave su se oglasili priopćenjem. Iznenađeni su organiziranjem prosvjeda. Organiziranje prosvjeda u ovom trenutku ignoriranje je ekonomske realnosti i kršenje svih postulata pregovaranja u dobroj vjeri. Dobroj vjeri nada se Hrvatska koja ima svoj interes u INA-i. Država ima udio od 44,84% dionica, dok je mađarski MOL vlasnik 49,08% dionica. Bivši hrvatski premijer Ivo Sanader nepravomoćno je osuđen da je za mito od 10 milijuna eura predao upravljačka prava MOL-u, iako nisu većinski vlasnici kompanije. U sadašnjoj vladi očekuju da je INA, koja 2 godine za redom bilježi veliku dobit, nju investira. Nama je interes i da firma radi i da se investira, a naravno da je tamo veliki prostor i za velika radnička prava i siguran sam da će se ispoštovati. Za razliku od radničkih prava o kojima govore u vladi, zasad šute o mogućim izmjenama zakona o privatizaciji INA-e. Ne šute, međutim, radnici koji se tome protive. Ukoliko se donesu izmjene zakona o privatizaciji INA-e, a kojima se država odriče posebnih prava u INA-i vezani za zaštitu interesa i sigurnosti Republike Hrvatske, nama se to čini kao prepuštanje INA-e MOL-u i legalizaciju sadržaja dioničarskog ugovora. Oglušali se vlada i uprava na njihove zahtjeve. Zaposlenici INA-inih benzinskih postaja vjerojatno će u štrajk. Ivana Brkić, Al Jazeera, Zagreb.